Ovdje uzvišeni Allah azzawajal u ovome ajetu spominje jednu stvarnost, a to je da svi ajeti, sve mudžize kojima dolazi poslanik sa osreme ljudima, neće koristiti. Zbog toga što oni žele da prihvate istinu, s jedne strane. I s druge strane, sve što traže, daj nam Muhammed, kao što su mušici Mekke tražili, kaže, učini nam safu zlatnom, pa ćemo ti vjerovati. Hajde nek safa postane zlata. Hajde neka nam ujutro osvanemo, a ono sve rijeke kroz Meku teku. Hajde nešto da izmislimo. Neće vjerovati. U Kur'an, ako nisu povjerovali, neće vjerovati nakon bilo koju drugu muđizu ili muđizu ili Kur'an. A najveća muđiza koja je data Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Vidjeli su mjesec da je raspolovio, svi su to vidjeli, pa nisu htjeli vjerovati. Pa i da im se nebeske kapije otvore, ne bi opet povjerovali. Pa neće, znači, da, jeli da vjeruju, nego im je cilj, znači, samo da pokušaju, znači, obesnažiti ono čime je došao Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. I zato čovjek treba sretiti Allahovo zadovoljstvo. Ljudima kazati lijepu riječ, to je ono što imaš, što posjeduješ, a nakon toga nisi odgovoran za njih. Jer zadovoljstvo ljudi je cilj koji čovjek ne može dostići. Arapski jedan primjer kaže, rida nas gajetun la tudrak. To je došlo kao imam Šafija, to su njega prenosi da je rekao. I to je rekao imam Seuri. I navodi se to, spominje se kao hadis, međutim nije to hadis poslanika. To sa hadisom nema ništa. To su riječi učenjaka. Mi kažemo nije se rodio koji je svijet ugodio. To vam je to značenje. Zadovoljstvo ljudi je cilj koji se ne može, znači, koji se ne može dostići. Pa je čovjek dužan da udovolji svome gospodaru, te barake, o teatru.